jutro. Dobro jutro. Jeste dobro? Kako ste? Ste gledali utakmicu? Kako nisam. Kako niste, da. Ste zadovoljni? Kako nismo. Kao jednostavno Portugal je evropski prvak i jedna od najboljih ekipa u Evropi. Tako da je dobro igrati nerešeno. Imali smo dobar rezultat. Malo sreće na kraju, ali ja se sjećam da je pre 2 godine, kad već kad su posljednji put igrali ovdje, Ronaldo dao gol iz ofsajda, tako da neki put vam se prizna nepostojeći gol, neki put vam se ne prizna postojeći, takav je sport. U svakom slučaju mislim da je sjajan rezultat. Tada se nije toliko ljutio kao jutro. Sjajan rezultat za nas. Jeste, kako da ne. Evo da krenemo sa, naravno, ozbiljnim temama. Epidemiološka situacija u Srbiji. Jeste da niste epidemiolog, ali ste član kriznog štaba. Kako vama izgleda sadašnja situacija kada govorimo o brojkama? U proseku za proteklih 10 dana oko 30% testiranih je zaraženo. O tome pričao i epidemiolog Predrag Kon. Broj umrlih za poslednjih 10 dana je 341. Ja nisam epidemiolog i neću nikada pričati kao lekar. Ja pričam ono kao neko ko je u rukovodstvu najveće lokalne samouprave u Srbiji i postavljam pitanja koje inače postavljaju građani, zato što ja zastupam građane. Tako da ne mogu stručno da govorim o tome. Ono što mogu da vam kažem to je da je moj stav lični, stav grada Beograda, da je neophodno da se ide u masovnu vakcinaciju i da je to put da izađemo iz ove situacije. Ili ćemo se svi zaraziti, ili ćemo svi biti vakcinisani. Mi smo do sinoć u Beogradu vakcinisali 438.977 punoletnih građanki i građana Beograda, što iznosi 31,18%, što je mnogo više nego u Srbiji, da je prosek negde oko 25%. Ono što je također važno, revakcinisali smo 278.602 lica, odnosno 19,78%, što znači da ćemo danas, u toku današnjeg dana, revakcinisati preko 20%, što znači da će svaka peta građanka ili građanin Beograda da od danas biti revakcinisan. Posebno smo zadovoljeni rezultatima u populaciji među 65 i 74 godine, koja je najranjivija kao i populacija preko 75 godina. U toj populaciji u Beogradu je već vakcinisano 60,46%. Znači na 1000 građanke i građana koji su stariji od 65 godina, mi smo već vakcinisali 600. što je veliki uspeh i velika pobeda. Tako da, s te strane, mislimo da je to jedini put u striktno poštovanje postojećih mera. A kako vam izgledaju ove brojke? Kako biste... Jel vas plaše, ne plaše? Da li vas zabrinjavaju? Naravno da svakog zabrinjavaju brojke, ali moramo da vodimo računa da ovo traje godinu dana i da ovo nije kriza koja traje 15 dana. I za ovih godinu dana se pokazalo da su mnoge svetske ekonomije uništene kroz ovu krizu. Prema tome, ovo nije samo zdravstvena kriza, ovo je društvena i ekonomska. Videli ste danas naslovnu stranu Blica, ne znam da li treba da budem baš tako da je nazovem, ali boga mi i mentalna kriza, odnosno kriza. To ćemo tek da vidimo, da. Ćemo tek vidjeti kakve posledice ostaje po mentalno zdravlje ljudi. Ali pomenuli ste ekonomski problem. Koliko Beograd dnevno gubi zbog mera koje su trenutno na snazi? To ne mogu da vam kažem tačno koliko gubimo, ali sasvim sigurno čuli ste predsjednika da Srbija recimo sa jednim danom lockdowna gubi 190 miliona. Ono što je važno, što je mnogo važnije od toga koliko se gubi u ekonomiji, to je da se gube radna mesta. Nama u Beogradu u sektoru ugostiteljstva radi skoro 40.000 ljudi, 40.000 porodica. To su ljudi koji već 2 nedelje ne rade. Mnogi od njih su na odmorima onim neplaćenim. I ti ljudi također imaju svoje porodice. Znate, moramo da vodimo računa o tome da ekonomija radi, jer bez ekonomije nema para za plate lekarima, nema para za medicinsku opremu, a nema para ni za vakcine, jer nama vakcine niko nije poklonio. To što se predsjednik Vučić izborio da dobijemo vakcine, to je velika pobjeda Srbije, ali mi te vakcine, kao što sami znate, plaćamo. Doći ćemo, pričat ćemo i o vakcinama. Prema tome, put izlaska iz krize je kombinacija zdravstvenih i ekonomskih mera i striktno poštovanje postojećih mera. Kad smo kod poštovanja mera, kako vi ocenjujete kako su te mere do ovog uvođenja, ovog delimičnog lockdowna, odnosno poštravanja mera, kako su se te mere kontrolisali i kako smo ih mi poštovali? Pa da bi neke mere bilo uspešno, ne moraju da budu sprovodive. Znači, situaciju u kojoj posle godinu dana zatvarate restorane i kafiće u vreme kada je, ne znam, juče bilo 17-18 stepeni, je apsolutno nesprovodiva mera. I to je nešto što, jer to smo i pričali o tome nekoliko puta na kriznom štabu i tada sam im govorio, ukoliko zatvorite javna mesta okupljanja, ljudi će se okupljati tamo gde nisu javna mesta. Ljudi će se okupljati privatno po kućama, ljudi će se okupljati na izletištima. Ali hoćete da kažete da će se ista količina ljudi okuplja u kućama kao što bi se okupljali u kafićima? Ja hoću da kažem da je mnogo bolje da ljudi budu... E pa to sam htjela da vas pitam da mi objasnite. Ja hoću da kažem da je mnogo bolje da ljudi budu u restoranima i kafićima, jer tamo možemo da kontrolišemo primjenu mera. Tamo može da uđe komunalna milicija, tamo može da uđe sanitarna inspekcija. A da li može da uđe na sva mesta? Kako se to pokazuje do sada? Ne, ne, dobro, nego da li ima kapaciteta? Naravno da nema kapaciteta, to je još jedno od pitanja. Zašto je Srbija jedna od retkih država u kojoj policija ne kontroliše sprovođenje epidemioloških mera? I kada je donet zakon u oktobru, to je bilo pitanje koje je grad Beograd postavljao. Zašto se sve svelo na komunalnu miliciju? Jer komunalna milicija, kao što znate, nema dovoljno. I ono što ima, imate u 3-4 najveće grada. Ali kako ćemo onda da kontrolišemo mere? O tome su trebali da razmišljaju oni koji su donosili kada su izuzeli policiju iz kontrole mera. Ono što se Beograda tiče, komunalnu miliciju imate u Beogradu, Novom Sadu, Nišu, Kragujevcu i tu vam je vjerojatno skoncentrisano 60-70% svih komunalnih milicionera u Srbiji. U ta 4 grada je vjerojatno pola u Beogradu. Znači, mi u Beogradu mislimo da je mnogo lakše kontrolisati mere ukoliko je ljudima dozvoljeno da budu na javnim mestima. Ali sad ću vam reći roditelji, pa što ne pustite decu da idu u školu, tamo ih je lakše kontrolisati? Ja se za to zalažem. Ja se zalažem, mislim da deca treba da idu u školu. I kada je doneta odluka da srednjoškolci ne idu u školu, postavio sam logično pitanje na kriznom štabu, šta mislite, gde će oni biti? Pa biće, družit će se, tad su još radili restorani, odnosno kafići, bit će po kafićima. Mnogo je bolje da budu u školi i to je nešto za što se ne zalažem samo ja, već i mnogi drugi na kriznom štabu, jer je trebalo da deca budu u školi, jer tamo su u kontrolisanim uslovima. Ali znate šta hoću da mi objasnite? Kada vi kažete lakše nam je da kontrolišemo ljude koji su u kafićima nego koji se okupljaju po kućama. A pre toga kažete da ne može, da prosto komunalna milicija i oni su nam sami ljudi rekli ne mogu da stignu se. Evo, sinoć smo imali opet žurku koja je rasturena. Niste u subotu žurku, u petak na večer, subotu na Kopaoniku. Da, dobro. Ali kako onda mislite da se sprovedu te mere i da se otvore kafići? Vrlo logično. Zato što je mnogo lakše kontrolisati restorane u koje možete da uđete i znate gde se nalaze, nego ići od stana do stana i čekati prijave i gledati gde se ljudi okupljaju. Mnogo je lakše da se da ljudi kontrolišu. Ali ne možemo da iskontrolišemo sve, razumete? To ne može ni jedna zemlja, ne samo mi. Ali je mnogo lakše iskontrolisati ako su ljudi na javnim mestima nego ako im je zabranjeno da se okupljaju na javnim mestima. Ali ih je više. Tako je, ali je mnogo lakše iskontrolisati. Otkud vi znate koliko se ljudi okupilo po vikendicama oko Beograda? Pa ne znam, ali mi prosto ne deluje da je... Da li ste videli juče slike sa Kopaonika? Pa koliko je 1000 ljudi bilo na Žičari? A videla sam one vaše slike, to sam htjela da vas pitam, ali ako uzmete sad tu sliku, pogledate i bila je gužva ispred hale. Naravno, nije isti cilj. Bila je gužva, tako je, bila je gužva, ali je ista situacija. Bila je gužva ispred hale. I to je ono što je moja poruka. Nemojmo da donosimo mere koje ne mogu da se sprovedu. Posle godinu dana je nemoguće zaustaviti život. Treba da kontrolišemo i da ga usmeravamo u smislu poštovanja mera onoliko koliko možemo. I da se masno bavimo vakcinacijom. Umešto pred svaki krizni štab pričamo o zabranama, da pričamo o vakcinaciji. Nisam primetio da svi članovi kriznog štaba pričaju o vakcinaciji. Neke nisam nikada vidio da pričaju o vakcinaciji. Nisam imala raznih tamo članova kriznog štaba. Prema tome, hajde da pričamo o vakcinaciji i kada bi se svi bavili vakcinacijom, onako kako se Beograd bavi, zato Beograd ima 6% veći broj vakcinisanih nego čitava Srbija, ja sam siguran da bismo bili još uspešniji. Jer mi u Beogradu idemo po naseljima, evo ja sad sa ove televizije odlazim na Voždovac gde će obići nekoliko punktova za vakcinaciju, mi se time bavimo. Za razliku, mi smo u Beogradu uradili medijsku kampanju, uradili smo letke, počinjemo, videli ste da su juče čak i migranti vakcinisani, počinjemo s vakcinacijom Roma ove nedelje, vakcinisaćemo beskućnike, vakcinišemo svaku grupu stanovništva do koje možemo da dođemo, jer je to jedini put da izađemo iz ove situacije. Vakcinišemo i region. Evo, kao što vidite, i regija. Doći ćemo samo da zaključimo ljude interesuje zbog kriznog štaba. Ja ću se zalagati da ugostiteljski objekti radi do 22 sata. Nemam nikakav problem sa tim da se pooštre kazne ukoliko je to moguće. Ali to vas pitam, šta vi predlažete kao rešenje, pošto znamo, mislim, te mere je nemoguće sprovesti, ne samo kod nas. Stvar je vrlo jednostavna. I sami ste rekli da je godinu dana za nama pokazalo da prosto poštovanja mera nema. Mi uđemo u restoran, pa to vam kažem. I pritom vi to ne možete nigde da prosto kontrolišete 100%. Kako onda da sprovedemo te mere da se kafići otvore? Onda ne donosimo mere koje ne mogu da se sprovedu. Ali ako otvorite kafić, mi ne možemo da prekontrolišemo sve. Kako ne možemo? Možemo. Lakše ćemo ući u kafić nego u privatne stanove. Ali komunalni milicajci kažu da ih nema dovoljno i vi to kažete. Nema ih dovoljno, hoćemo lakše doći do restorana za koje znamo gde su adrese, nego što ćemo ići po vikendicama i gledati gde se ko kupi. I da ne bude samo nema komunalnih milicajaca dovoljno i ljudi koji će to da kontroliše, vi uđete u kafi, u restoran, mi uđemo, držimo masku, sednemo, skinemo masku. Doktor Kon je objašnjavao da maska mora da stoji sve vreme, osim kada da je pomerimo, kada treba da popijemo kafu, ali tako, ali to niko ne radi. Vakcinacija, i to je jedini put. I još da kažem jednu stvar. Opet vi vakcinacije. Nismo još došli do vakcinacije. Tokom januara i februara imali smo haos na Kopaoniku i Zlatiboru. A što nam je otvoren Kopaonik i Zlatibor? Ja ne znam zašto. To nije pitanje za mene, pošto nažalost Kopaonik nije u nadležnosti. Pa šta kažete u kriznom štabu? Pa ne znam zašto. Moje pitanje je zašto nismo primenili. Jel vi postavite to kriznom štabu? Ne, moje pitanje je, ako nam se već nude nemačke mere, koje su neuspešne, jer mi nama, pa neuspešne, pa Nemačka ima više zaraženih od Srbije po broju. A ko zna koliko bi imalo da nisu povašteni? Kako objašnjate situaciju da posle 5 meseci lockdowna imate sve veći broj zaraženih? Pa vam to jasno govori da su te mere neuspešne. Jasno je to. Ne, jasno je da su oni u problemu isto, nego pitanje je, kažem, koliko bi bilo zaraženih da nema tih mera. Možda bi bilo 3 puta više. Ali ako tu logiku sledite, da je lockdown znači rešenje za sve, onda ne bi trebalo da imaju zaraženih. Ja ne sledim, ja uopšte ne sledim. A imaju posle 5 meseci, kao što ste vidjeli, imali su veći broj zaraženih i pale su mere gospođe Merkel koja je pokušala da uvede za Uskrs. To vidite da tako funkcionišu stvari. Prema tome, nemojmo da nudimo Srbiji mere Nemačke, Francuske ili Italije koji su neuspešnije od Srbije. Manje vakcinisanih po broju stanovnika, više zaraženih. Mi možemo da se merimo sa Izraelom, koji ima više vakcinisanih od nas. Ali Izrael je bio zatvoren, pa su ih vakcinisali skroz. Kako vam se taj ideja čini? Ne, sada jesu, ali su bili zatvoreni i onda su ih vakcinisali dok su zatvoreni. Da, ali dok su bili zatvoreni, dok nisu imali vakcine, nije pa dobro zaraženi. Tek sada kada su se vakcinisali. Prema tome, Srbija je u malo drugačoj situaciji. Srbija, zahvaljujući predsjedniku Vučiću, ima dovoljno vakcina. I Srbija treba da ima svoje mere. I kada već nude se nemačke mere sada u Srbiji, što je meni neverovatno, trebali su taj nemački model da primene na Kopaonik i Zlatibor tokom januara i februara, jer tamo u Nemačkoj nijedan ski centar nije radio. Svake večeri smo imali žurke na Kopaoniku i Zlatiboru. Svake večeri. Svaki lekar u primaru, odnosno u primarnoj zdravstvenoj zaštiti će vam reći da je pola zaraženih tokom februara dolazilo sa planina. A šta mislite kako će biti ako se otvore do 10 kafići? Ja mislim da će biti mnogo bolje, zato što ćemo onda imati isti broj ljudi u dužem vremenskom periodu na istom prostoru. Neće biti gužve. Kao što, ako se sećate onog neuspelog eksperimenta kad su radili tržni centri do 2, imali ste haos i stampedu u tržnim centrima do 2. Zato što su ljudi svi požurili da kupe nešto što im treba. Umjesto da dopustite se da se radi do 8 ili 9, da ljudi mogu da izaberu u kom će delu dana da dođu, mi pravimo od toga da ljudi dođu u kraće vremenskom periodu na isto mesto. To je suprotno onome što želimo da postignemo. Striktno poštovanje mera. Ali koje ne možemo da sprovedemo? Striktno poštovanje mera. Lakše ćemo sprovesti mere ako rade javni objekti. Ali imali smo to do sad. Pre ovoga smo imali to, pa smo imali opet ljude koji ne nose maske u restoranima. Komunalni milicajci ne mogu da stignu sve da obiđu i da kazne. Kako ćemo da sprovedemo? Kao što vam rekao, striktno poštovanje postojećih mera. To je put. Kako ćemo? Pa ja vam kažem da je to put koji možemo da radimo. Ali može li grad da sprovede striktno poštovanje mera? A zašto bi samo grad sprovodio striktno? A dobro, u gradu, pitam u Beogradu. Pitam vas zašto, pošto vidim da je moderno u Srbiji da se grad Beograd optužuje za sve. Ne optužujem, pitam vas. Ime komunalne milicije je... To je inače moda i na kriznom štabu. Grad Beograd inače krivi uvek za sve. Zato što ne smiju da kažu drugima da neko drugi ne radi svoj posao. Znači, grad Begrad je najbolje organizovao lokalno samoupravo. Ne, dobro, pitam za komunalne milicajce koji treba to da kontrolišu. Grad Beograd je spreman da poseti svaki lokal koji je otvoren. i da na svaku prijevu izađe kao što izlazi. Jeste, ali ne mogu da stignu sve. Stići će koliko mogu da stignu. Ali u svakom slučaju, složit ćete se da je bolje da ljudi budu na javnim prostorima nego da budu u privatnim kućama. A posledica onoga što mera koje su donete, koje su znači potpuno pogrešne, je bilo da smo ljude oterali da se skupljaju po privatnim kućama. To je rekao Kon, da jeste da se ljudi skupljaju po kućama, ali ja ne mogu prosto da poverujem da ih je više u kućama nego što bi bilo u kafićima. A to im je rečeno na kriznom štabu. To sam im rekao da će se dogoditi. A šta su vam rekli na kriznom štabu kad ste rekli to, da ćemo bolje kontrolisati ljude u kafićima nego po kućama, da je zato bolje da se otvore? Ne znam, nisam bio na štabu kad su zatvorili Beograd, inače vjerojatno ne bi tad ni to uspeli da urade, pošto sam bio u Moskvi tog dana. Pa kad sam se vratio, posle 2 dana videli ste da su se menjale odluke oko frizera, oko svega, pošto se je shvatilo da su te odluke potpuno... Ne, dobro, da, zašto frizerski salon ne bi radio, naravno. Bila su zatvorena stovarišta građevinskog materijala. Kakve veze ima, uđe jedan čovjek da kupi ciglu. Pola tih stovarišta je na otvorenom. A da ne pričamo o tome, da je doneta odluka da rade kladionice, je li tako? I tamo, znači, mogu ljudi da sede i da gledaju rezultate, a ne mogu da sede u kafićima. Ne znam, za kladionice sad prvi put čujem. Za frizere mi je jasno, može jedan da bude čovjek... Na tome, pustimo sve da rade, poštojimo postojeće mere i svi na vakcinaciju. I poštojimo postojeće mere, a rekli ste sami da ne poštojimo. Ja kažem, svi na vakcinaciju... Ne samo mi, cijela niku u Evropi. Svi na vakcinaciju, uz poštovanje postojećih mera. To je put. I to vam kaže neko ko je laik, ko nije stručnjak. Evo, ja ne znam ništa, ja sam glupi pravnik i ja samo pitam ono što narod... A šta vam kažu epidemiolozi kad kažete to da ostanu, da ćemo bolje kontrolisati ljude, širenje virusa... Ja nisam čuo ni jedan konkretan predlog, osim da prispisujemo mere oni koji su neuspešni. Ne, nego vas pitam za ovo, ali ovo je epidemiološka procena za širenje virusa, pa vas pitam šta su vam oni rekli. Ja ne vidim da smo dobili i jedan konkretan predlog, osim prepisivanja neuspešnih mera iz Nemačke. Na tome, ovo je situacija u kojoj očigledno nijedan epidemiolog na svetu nije dorastao. Ovo je situacija koju nisu učili u svojim knjigama. Ne samo naši epidemiolozi, već svuda u svetu. I sve epidemiologi je ovo zateklo. Niko njih u svojoj karijeri nije imao epidemiju koja traje godinu dana. I očigledno je da ta situacija zahteva neka nova rešenja koja nisu samo iz knjige. Odnosno, nije onako kako je učeno, jer sada to potpuno drugačije. I nisu naši epidemiolozi ništa manje spremni nego epidemiolozi u Nemačku ili Rusiji ili Americi. Ovo je zateklo sve, zateklo ceo svet. I niko nije imao dovoljno ni opreme, niko nije bio dovoljno spreman za ovu situaciju. Mi smo se još i najbolje, među najboljima smo se snašli u odnosu na druge, ali je situacija takva da zahteva hrabra rešenja. Srbija ima više vakcinisanih, Srbija ima manje zaraženih od drugih po broju stanovnika. Srbija treba da ima svoje mere, svoje rešenje, a ne da prepisuje mere neuspešnih zemalja. Ne, ali hoću da vam kažem, ko zna koliko bi, na primjer, u Nemačkoj bilo zaraženih da nisu te mere. Mi to ne znamo. Možda bi bilo i manje. Ali mislim, malo je verovatno. Reću vam primjer jedan. U Francuskoj, kad smo bili ministri Mali Momirović i ja, razgovarali smo sa direktorom jedne francuske kompanije koja ima skoro 10.000 zaposlenih u centrali. Njima je oko 3.500 bilo zaraženo od korone. Pošto su oni radili anketu, pošto imaju svoju zdravstvenu službu u kompaniji, preko 70, sad ne znam tačno, da li 74–71% zaraženih se zarazilo kod kuće. A oni su u tom trenutku već bili četvrti. Ma naravno da se zaražavaju ljudi kod kuće. Četvrti mesec su u tom trenutku bili u lockdownu. Ne, sad je pitanje manjeg zla, to vas pitamo. Imali su policijski čas. Za 6 sati. Pa dobro, da isi mogli kod nas odeš negde i budeš tamo kod nekog u gostima. To znači da te mere nisu dale rezultate. Dobro. Šta mislite, evo da vas pitam za krizni štab sutra? Juče na tom mjestu sedeo epidemiolog Predrag Kon. On kaže da ste u pravu kada kažete da se građani mogu zaraziti i kod kuće i da razume da korona pravi ekonomske probleme, ali da između ekonomije i zdravstvenog sistema moramo da se opredelimo za zdravstveni sistem i on ne veruje da će od ponedjeljka biti popuštene mere. Šta vi kažete? Ja ne znam da li će biti mere popuštene, ja ću se za to boriti. Ja sam spreman da ostanem u manjini i nemam nikakav problem s tim kad znam da se borim za ono što su radna mesta Beograđana. Je li ima neko iz medicinskog dela da vas podržava? Pa ja mislim da ima. Niste to znate? Znam, ali nije na meni o tome da pričam. Ali ima ko vas podržava? Ima, sasvim sigurno. U svakom slučaju ne znam šta će se dogoditi sutra, ali za mene dilema koja se nameće, ekonomija ili zdravlje, jedna lažna i opasna dilema. Mi moramo da se borimo i za ekonomiju i za zdravlje. I ružno je reći državi koja je obezbedila vakcine, najviše vakcina u Evropi, gledamo procentovno po broju stanovnika, koja je obezbedila medicinsku opremu. Znači, vi samo se setite koliko je respirator obezbedio predsjednik Vučić, koja je izgradila 2 nove bolnice za 4 meseca u Batajnici i Kruševcu, da ne vodi račun da bira između ekonomije umjesto javnog zdravlja. Javnog zdravlja, i to da ponovim, da razumeju oni koji misle da je to dilema, nema bez ekonomije. One 2 bolnice što su izgrađene za 4 meseca i danas bi bile livade da nije bilo ekonomije koja to može da plati. Prema tome, ukoliko ne čuvamo ekonomiju, nema ni očuvanja javnog zdravlja. I niko ne razmišlja o tome, a kakve posledice ostavlja to što neki ljudi ostaju bez posla. Čuo sam čak i neke predloge kao, ne, ti ljudi što sad ostaju bez posla, ajmo da im damo da nose boce po bolnicama. Pa čuo sam razne predloge, pa i to mora da se plati. A odakle će da se plati ako ekonomija ne radi? Prema tome, da li pratite koliko samoubistava dnevno ima? Ma, bio mi je čovjek, pričali smo o tome iz Palmotićeve, doktor koji je rekao da će tek doći epidemija mentalnih bolesti. To je sve nesporno što pričate. Koliko ljudi ubijamo time što 2 ili 3 meseca nemaju platu i što nemaju da odnesu svoje porodice platu? Koliko se ljudi tako ubija? Prema tome, nemojmo da delimo ljude na to i nemojmo da stvaramo veštačke i lažne dileme. Štitimo ekonomiju i štitimo javno zdravlje. I nalazimo meru između zaštite ekonomije i javno zdravlje. Mislite da je moguće jedno i drugo? Naravno da je moguće jedno i drugo. Naravno. Dobro. Videli smo kako vi komentarišete, evo pre vašeg gostovanja imali smo uključenje ispred hale da strani državljani mogu da se vakcinišu kod nas. Pa to je ne samo pobeda Srbije, već veliki gest našeg predsjednika i vlade što smo omogućili stranim državljanima, uglavnom videli ste iz regiona, da se vakcinišu kod nas. To pokazuje da Srbija prvo želi jasnu i vrlo čvrstu regionalnu saradnju, drugo činjenica smo omogućili privrednicima regiona, njih je koliko sam vidio juče preko 7.000 bilo. Nisu se vakcinisali u Beogradu. 4.000 je juče. U Beogradu. Bila je vakcinacija u Nišu i bila je vakcinacija, ja mislim, da li u Raškoj ili negdje. U svakom slučaju na 3 mjesta je bila. U Novom Sadu, tako, izvinjavam se. U svakom slučaju to govori o tome da se mi zalažemo za regionalnu saradnju. Mi time šaljamo jasnu poruku da želimo da budemo zajedno sa ljudima iz regiona i u dobru i u zlu. Jer naša budućnost je u saradnji. Naša budućnost je, ja sam juče kad sam bio sa Markom Čadežom, kad sam podsjetio Belexpo centra, s nama je bio jedan privrednik iz Albanije i onda jedan novinar, misli da je sa Kosova, sad nisam siguran po naglasku bih rekao, da je rekao, pa znate, evo sada, znači Beograd sada umjesto grada iz koga su, ne znam, koji je bio centar svih sukoba u regionu, sad postaje centar saradnje, sad ako vidi, ajde ostavimo mi prošlost po strani. Svako ima svoju prošlost i svako ima svoju verziju prošlosti. I nikada nećemo jedne i druge ubediti da smo u pravu. Gledajmo na Francusku i Nemačku, koji su također iza sebe ostale prošlost. Hajde da sarađujemo, da gledamo u budućnost. Jer suviše je svako od nas mali da možemo sami da opstanemo. Važno je da bude dobro ljudima koji žive u Beogradu, u Nišu i Novom Sadu, ali ljudima koji žive u Skoplju, i u Tirani, i u Podgorici. Jer celom regionu će biti bolje. I zato je ta poruka koju smo juče kao Srbija dali veoma važna, jer pokazuje kakva je u stvari naša politika. I pokazuje da smo spremni da kada imamo nečega, a u ovom slučaju to su vakcine, a to je, verujte mi, znate i sami, kao suvo zlato, i tek po ljudima iz regiona vidite koliko smo se mi navikli ovdje u Srbiji da imamo vakcina. I koliko mi čak kažemo... Kad vidite njihove komentare kada izlazi iz zemlje. I ja sad sam gledao anketu vašu ovdje pred ulazak u studio i onda znam neke svoje prijatelje koji mi kažu pa ne, ja ću još malo da sačekam pa i tako dalje, jer vakcina ima. I sad on misli da to tako može da sačeka, da vidi da li će da se desi nešto meni, vama ili ne znam ljudima koji su se vakcinisali i tako dalje, što je po meni apsolutno nedopustivo, treba svi da se vakcinišemo. I zato je to dobra poruka. Dobra je poruka što su privrednici regiona došli ovde i dobra je poruka što se pokazuje da je Srbija, odnosno ja sam zbog toga posebno srećen, Beograd je pokazao da je ponovo centar regiona. Na svaki način, i kulturno, i poslovno. I to je nešto čemu mi težimo. E, pomenuli ste sada i kulturu. Juče je održan protest umetnika koji su ostali bez svog prostora u Bigzu. Rekli ste da ćete ih podržati, da ćete ih primiti. Da ćete ih primiti, da ćete pokušati da im... Dobro, ali samo da pre toga razjasnimo kako su oni ostali bez prostora. Bigz nije bio vlasništvo grada Beograda. Bigz je prodat početkom 2000. godine, mislim 2001. 2. ili 3. ili 4. više nisam siguran. I oni su to bili do... Jedan privatni vlasnik je prodao Bigz drugom vlasniku. Znači, prodaja Bigza nema nikakve veze sa gradom Beogradu i nema nikakve veze sa državom Srbijom. Znači, oni su bili u tom prostoru jer neko ko je bio vlasnik do tada im je omogućavao da budu u tom prostoru po nekoj ceni koju su plaćali. Sada je došao drugi vlasnik koji tamo pravi poslovnu zgradu i ima potpuno drugi poslovni koncept. Tako da, Grad Beograd i Republika Srbija nisu odgovorni za to što su oni ostali bez prostora. Dobro, ja to tako nisam ispratila. Znači, ono što ja mislim da je važno da kažem, to je da oni čine deo kulturne ponude Beograda i da Beograd treba da ima, osim, kako bih to nazvali, državnih, zvaničnih pozorišta, institucija, treba da ima i alternativne scene. Pominjali ste Šećeranu. Tako je, alternativne scene koje su također deo naše kulture. I ja mislim da mi treba da imamo više privatnih pozorišta, treba da imamo više privatnih projekata u kulturi, a ne samo da imamo samo državna, a kada kažem državna, to su one koje finansirali Grad Beograd i Republika Srbija, a to su manje više sva pozorišta. Tako da ću razgovarati sa njima. Jedna od opcija može da bude Šećerana, ali mi smo trenutno u procesu kupovine Šećerane kao Grad Beograd, kako bi mogli tamo da napravimo baš jedan takav prostor. Ali to nije jedini prazan prostor. Mi nemamo zgradu veličine Bigza na raspolaganju. Primit ću ih, razgovarat ću sa njima i pokušat ćemo zajedno da nađemo prostor za njih. Kad kažem pokušat ćemo, trudit ću se kao grad da budemo zaista aktivni, da nađemo nešto što bi moglo da bude dobro. Jer ja zaista mislim da grad treba da stane na taj način za njih. Kao što sad ću vam prvi put reći, mi smo trenutno u procesu završavanja svih urbanističkih papira oko Čumićevog sokačeta, koji inače, kao što znate, izgrađeno još 90. godina kao privremeni objekat. Umeđu vremenu je polako se pretvorilo u art distrikt, tu su počeli dolaze umetnici i sada će Grad Beograd promeniti planove i očuvati Čumićevo sokače i pretvoriti ga bukvalno u art zonu u centru Beograda. Kao što ćemo raditi slično sa Gradić Pejtonom, koji, ako se sećate, bio predviđen za rušenje svojevremeno, pa onda nije srušen i tako dalje. Jer to su male oaze koje su preživele, da se skupljaju neki umetnici, stari zanati. Nama kao gradu takve stvari trebaju. Primit ću ih, naravno, razgovarat ću, već imam neke ideje sa neke zgrade koje su došle manje od Bigza, da bismo mogli da organizujemo nešto i mislim da su oni, kažem, važan deo ponude grada i da treba da nađemo način da Beograd stane iza njih. Ugostitelji i muzičari također su... Malo pre smo govorili o tome. Ja kažem, ja ne mogu da podržim protest, zato što mislim da protest nije način da se izražava svoj stav, mislim da su razgovori način, ali ne mogu da kažem da ne razume muzičara. Zato što oni godinu dana ne rade. I mi često kad pričamo o muzičarima mislimo na najveće zvezde. Ne znam kako one žive, vratno imaju više para, duši više troškova, pretpostavljam. Ali tu imate hiljade njih, desetine hiljada njih za koje ne znate, koji sviraju u kafanama, koji nisu poznati i koji zaista žive od toga. Kao što žive, znači, koji ne mogu da izdrže da ne rade 2, 3, 4 meseca. Oni ne rade godinu dana. Ne rade godinu dana ljudi u event industriji. U industriji koja organizuje događaje. I ne samo kongrese, od venčanja do različitih drugih događaja. Jedno vuče drugo. Tako je. Ne rade godinu dana oni. Ne rade, veliki deo ljudi koji radi u turizmu ne radi. Turistički vodiči, oni koji prave suvenire, oni koji, znači, kafane su nam prazne zato što nema turista. Jer nama kafane u centru grada pune turisti. Skadarlja živi od stranaca. Knez Mihajlova živi od stranaca. Tu imate malo ljudi koji dolaze. Znači, hoću da vam kažem, postoje čitave branše i sad se tu vraćamo na početak naše priče zašto ekonomija mora da radi. Mislite zašto treba da se otvore ugostiteljski objekti do 10? Tako je. Zato što moramo da omogućimo ljudima da žive. Jer ovo nije mesec dana, ovo nije grip. Pa da kažemo, ajde sad 15 dana neće raditi škole, kako se to rešava sa gripom. Ovo je, ova situacija... Ova situacija traje... 341 osoba u posljednjih 10 dana umrla. Koliko bi bilo više da se nismo vakcinisali? Dobro, ne, ali ako otvorimo, pričam vam za mere. Neće se ništa dramatično dogoditi, zato što ako se sećate situaciju u decembru, kada sam se izborio da se otvore, da se produži radno vreme... Otkud znate? Pa evo, ja ću vam reći, evo ga kažem, ja sam glupi pravnik, ja nisam... A zato vas pitam, niste epidemiolog, zato vas pitam otkud znate te podatke. Ja samo postavljam pitanja logična, i postavljam pitanja ono što narod bi ih pitao, a nema priliku, pa eto ja imam priliku da ih pitam. Mi izgleda oboje ovdje postavljamo pitanja u ime naroda. Ako se sećate u decembru, kada smo otvorili ugostiteljske objekte do 20 sati, sećate se su pre toga radili do 17 sati. Dobro, samo da premotam film, popamtim sve kad je šta bio. To je početak decembra, pred novu godinu. Da li se sećate šta je tada pričano? Povećat će se broj zaraženih, nismo spremni, ništa se nije dogodilo. Ali posle toga jesmo. Nije. U decembru bilo one, bi su bili snimci, do 11 je radilo, tako bilo? Da, to je danas radilo. Znači, radilo se do 8 sati. Prema tome, kada smo se vratili na radno vreme, kada smo produžili radno vreme, ništa se nije dogodilo. Za Novu godinu se ništa nije dogodilo. Za Božić se također ništa nije dogodilo, zato što su poštovali mere. Sećate se, za Novu godinu smo rekli da svi ugostiteljski objekti rade do 18 sati. Već 99,9% je to poštovalo. E, onda je došao januar, Kopaonik i Zlatibor, pa smo dobili, ako hoćete ovako laički, da znam, kopaoničko-zlatiborski virus, pošto svako priča o nekom novom soju virusa, pa kafane koje rade... Ali nije ni u redu da optužimo ljude koji su na Kopaoniku kada Kopaonik radi, kao ski centar. Ja se zato pitam zašto radi. Zašto nisu primijenili kad predlažu mere... Pa pitajte ih na kriznim štabu. Kad predlažu mere za jedan kafić u Resniku koji ima 5 stolova i radi cela porodica u njemu i živi od toga... Dobro, kad vi kažete što radi Kopaonik, što na kriznom štabu, šta vam oni kažu? Ne znam, to je moje pitanje. Što ne predlaže takve mere za Kopaonik? Vi svi dobro znate šta se desilo u januaru i februaru. I da je većina zaraženih došla iz ski centara. I da je tako počelo. I da danas ti ski centri nisu zatvoreni. A sad će i Uskrs. Tako je. Prema tome, ja sam tu da branim radna mjesta za Beograđanke i Beograđane. Dok sam tu, nekakav problem nemam s tim i da ne budem tu. Ali ću braniti radna mjesta i zaista neću dozvoliti da neko u Resniku plaća cenu bahaćenja na Kopaoniku. I da zbog toga mi neko kaže ne treba da radi kafica 5 stolova, gde rade otac, majka, zet i čerka, njih 4 rade u nekom kafiću sa 5 stolova, 10 stolova i živi cela porodica od toga i oni su sad, ne znam, strašni, oni šire koronu, a korona se ne širi na Kopaoniku. Pa dajte, tu logiku nikad neću dopustiti. Da, ponovo smo se vratili na mere, ali dobro, to je ono što nas sad očekuje sljedeću nedelju, svi očekujemo. Da pomenemo i izgradnju gondole, Upravni sud uvažio je tužbu RERI i poništio rješenje kojim je bilo dozvoljeno izvođenje radova za izgradnju gondole na Kalemegdanu. Šta je bilo sporno, šta je sud zamerio? Prvo, nisu to bila izvođenja radova, to su bila arheološke istraživanja. Samo što se ovdje stalno radi za zamjena teza. Drugo, to nije gradska dozvola, to je dozvola Ministarstva građevinarstva, pošto je Kalemegdan pod nadležnošću Republike, a investitor su Skijališta Srbije. Znači, oni su vratili, odnosno poništili tu dozvolu, zato što nisu formalno ispoštovana, očigledno, bukvalno sve što je trebalo po proceduri. Ono što je meni zaista, ali neću da se, pravnik sam, pa to je sad moj teren, neću da komentarišem, naučen sam da ne komentarišem odluke suda, zanimljivo koga su priznali da ima aktivnu legitimaciju, ali to je stvar suda, neka sam odluče o tome. Gondola je jedan od projekata koji mi očekujemo da sprovedemo i mi ćemo ga u skladu sa zakonom sprovesti. Oko toga je napravljena hajka, kao i protiv svega drugog što se radi u Beogradu. Ono što je meni zanimljivo, to je da su se tu zaista razne laži plasirale. Od toga da se ruši Beogradska tvrđava, iako svi koji su to potpisali znaju da tu gde je gondola nema Beogradske tvrđave, Beogradska tvrđava počinje kasnije. Svi ti koji su protiv gondole su potpisali da se gradi ona pasarela koja povezuje Beogradsku tvrđavu sa Beton halom, ali i rečni su reke protiv pasarela. Pritom je pasarela bliže Beogradskoj tvrđavi nego što je gondola, ali tada je to Đilas tražio, očigledno tada nisu smeli da kažu ne reči, tada su svi oni lepo to ispotpisivali i svi lepo su se sa tim slagali. Ja ne ulazim u to, svako ima pravo na svoje mišljenje, grad Beograd i Republika Srbija će uvek raditi u skladu sa zakonom. I uvek ćemo raditi ono što smo dobili mandat građana. Dobro, znači ovo ne može da utiče na to da li će gondola... Ja mislim da ne može, to je pitanje za Skijališta Srbije. Oni su investitor, njih morate da pitate da li ostaju pri svom projektu ili ne. Ali ćemo uvek raditi u skladu sa zakonom i uvek ćemo raditi za dobro građana, bez obzira koliko s druge strane imamo očigledno ljude koji misle da treba da žive na tome što stalno stvaraju tenziju u društvu i umjesto da se trudimo da kada nešto radimo zaista bude bolje u smislu zaštite životne sredine, funkcionalnosti, da vode političku kampanju preko projekata i da nas napadaju zato što radimo. Posebno najviše mene. Jer, znači, svojevremeno još Duško Radović rekao, bolje je kad se nešto novo uradi, pa makar bilo gore od onoga što nikad nije urađeno. Dobro, ajde da završimo ovu rečenicu. Hvala vam mnogo na odvojenom vremenu. Vidjet ćemo, pratimo šta će biti na kriznom štabu.